taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on my way. The black moon is on the rise, the fire burning in my eyes. No, nobody but me can keep me safe, and I'm on. Hej, Šime, kakve su ono glasine o meni? Samo smo rekli istinu. Oma nemoj. Zbilja misliš da će svi slušati tebe, a ne mene? Slušaj, Šime, ovako stoje stvari. Smjestila sam tebi i tu neću stati. Zagorčat ću život svima vama. Jer ti si samo početak. Ali zašto to radiš? Postoji drugi način. Za šta? Za vaše bijedne poglede. Za svitine gluposti. Profesoricina mišljenja o tebi. Ona je za sad jedina koja još nije povjerovala u moju priču. Ali će povjerovati. Kao što su svi. Pa većinu sam uvjerio suprotno. Većina. Ali nisi pogodio prave ljude. I oni će saznati. O da, a kako? Svi vjeruju meni. Vole mene. I slušaju mene. I zauvijek će biti tako. Uskoro ću vladat cijelom ovom školom. I svi će padati predamnom. Znat će tko je to Flower. To ćemo još vidjeti. Nemoj, znaš što ćeš ti napraviti? Ništa. Znaš zašto? Jer si ti jedno veliko ništa. I zauvijek ćeš biti ništa. Ok, imamo sve. Gle, sigurna sam da oni su to nešto izmislili. Nemoj slušati pa vidiš da koliko je fake. Ekipa, ne mislite valjda da bih ja učinila nešto tako? Ne mislimo. Pa hvala nebesima, ali mi znamo. Jedva čekamo da profa čuje za ovo. Nemojte pokazati, molim vas, izbacit će me iz škole i... Dušo, zaboravila si. Sve se vraća, sve se plaća. Flower, u moj ured, s mjesta. Ne mogu vjerovat da nisam vama vjerovala. Ok je, Sweet. Prostite, stvarno. Sheldon, žao mi je, nisam stvarno... Gluposti sam izrekla, prosti. Ma, sve 5. I što sad? Sad čekamo. A, da. Ajde, Flower, pozdravi se sa ekipom. Što se događa? Vaša prijateljica Flower je, nažalost, izbačena iz škole. Wow. Ideš, Đurđa. Flower, želiš li nešto reći, dušo? Da. Da. Ovo nije zbogom. Srećemo se opet. Nemojte me zaboraviti, osvetit ću vam se svima za sve. Sam ja jedna koja mislila da će se ispričat. Bome nisi. Što se dogodilo? Flower je izbačena iz škole. Wow. Ideš, Miki. A sada, dječice, svi na nastavu, ajmo, ne možemo gubiti još vrijeme, ajmo. Brzo na nastavu. Čekajte me. Ja. Remember those walls I built? Well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found
me in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut